Lijep pozdrav i dobrodošli natrag u emisiju Sve što beba treba. Tema današnje emisije je kada ići na redovan pregled kod pedijatra, a kada na izvanredan pregled. Naravno, na odgovore na ova pitanja će nam dati dr. Jovančević, pa dobrodošli natrag. Bolje vas našli. Pa evo, doktore, možete nam reći kada je redovan pregled obavezan? Znači, kada najranije doći kod pedijatra? Pa nekakav postoji program mjera i tu su preventivni pregledi definirani. Prvi pregled je zapravo nakon rođenja, pa se onda zove patronažna služba. Pa onda primarnom pedijatru se javlja sa dijete sa mjesec dana, pa sa 2, pa sa 4, pa sa 6, pa sa 9, pa sa 12. Tu smo sad pokrili prvu godinu, tu su malo češći pregledi, radi toga što je jako brzi razvoj djeteta i potrebno je češće zapravo kontrolirati kako dijete napreduje, kako se razvija. U sklopu toga onda imamo i cijepljenja ova redovita, znači sa 2, 4, 6 i sa 12 mjeseci su cijepljenja i to je tako, ja bih rekao, jasno definirano za djecu koja nemaju nekakvih zdravstvenih problema. Kad imamo nekakvih problema, onda pedijatar dogovara možda i malo češće nekakve preglede, no to je sve skupa vezano za takozvane preventivne preglede, dakle za preglede kojima se prati rast i razvoj djece. Evo, to je manje više to. Kako izgleda zapravo uredan razvoj bebe? Pa dakle, prije svega, mi pratimo prirast tjelesne mase, pratimo kako raste duljina djeteta, pa kako raste opseg glave. Znači, tu postoje one perceptivne krivulje, to nam je najsigurniji pokazatelj. Dakle, nije problem ako je dijete sitnije. Bitno je samo da prati svoju nekakvu krivulju rasta. Znači, da nema nekakvog usporavanja u odnosu na ono kako bi dijete trebalo ići. Druga stvar, dakle, pratimo taj nekakav psihomotorni, ja bih rekao, razvoj. Dakle, tako, već u dobi od 2 mjeseca, već dijete se glasa, već prepoznaje nekakve emocije na licu djeteta, već se tu javlja određena komunikacija, tu dijete počinje već pomalo gurati rukicu, usta, slinavi su svi do lakta, jer naime u toj dobi sva utjeha ide u usta i tako da dijete otkrije svoju ručicu koja mu može davati ugodu i utjehu. Onda tamo negdje sa 3-4 mjeseca dijete već počinje pomalo se rotirati prema bokovima, dakle hvatati predmete preko ove središnje linije. Sa 6 mjeseci, obično tako negdje, se dijete već počinje se okretati, počinje brbljati, znači više nije ono gugutanje samo, nego počne znači koristiti ovaj prednji dio usta. Već zapravo roditelj puno puta može vidjeti kako dijete onako lijepo razumije što se događa, pa zafrkava, pa zna već pomalo provocirati. Onda u sljedećih mjesec, dva dana, dijete u potrebušnom položaju polako počinje podvlačiti koljena i laktove pod sebe, dakle ide u taj četveronožni položaj, počne se njihati, onda preko nogice ide na bok i posjeda se, tako da negdje sa, ne znam, 9-10 mjeseci većina djece se posjeda, onda počinje klečati, puzati, i tamo negdje obično oko godine dana primi se za ogradicu, iskorak i usta. Dakle, to je, sad smo protrčali ono što je, ja bih rekao, nekakav prosjek, ali varijabilnost je jako velika i tu se roditelji jako strašaju. Joj, moj ima, ne znam, 10 mjeseci, ne puže. 25-30% djece ne puže u normalnom razvoju. Dijete koje je samo ustalo na svoje noge kod mene u ordinaciji, i to ne da se primilo ovako za nešto, nego uza zid,
u sekundi. Najmlađe dijete je imalo 5 mjeseci, ovo drugo je imalo 5,5. Dakle, a to su mali vižnosti, brz okretaj i tako dalje. A isto tako normalno da dijete prvi put ustane sa godinu dana. Dakle, ne treba se strašiti i nije dobro se upuštati sa roditeljske strane u procjenu da li je to nešto dobro ili nije. Zato postoji struka. Znači, postoji primarni pedijatar, ako i njemu je nešto dvojbeno ili upitno, onda postoji neuropedijatar, postoji fizijatar, dakle ljudi koji se baš specijalizirano bave razvojem djeteta i to treba prepustiti njima.